još gore okrenut se pa nekako stati ovdje, mi ćemo vas sačekati, dotle će naši vatrogasci lijepo odsvirati još jednu ili eventualno dvije koračnice, a vi se lijepo samo okrenite tako da budete okrenuti prema dolje, može? Odlično, hvala vam lijepa. Dakle, još jednom dobar dan svima. Dobrodošli na svečano predavanje ključa, odnosno vraćanje ključa gradu Votovcu. Isto tako imat ćete prilike čuti i tuženje, i tužakanje, i sudbonosno paljenje ovog našeg obrvenjenika ovdje. U tom vremenu, cijeli program krene, naši dragi Buhački orkestar će odsvirati barem jednu do dvije koračnice. A vaše male ove prekrasne djevojčice iz, možemo reći, udruge Gacke, naše male mažoretkinje, one će isto malo odplesati. Ujedno pozdravljam i Lički Osijek, kulturno-umjetničko društvo koje nas je došlo ovdje počastiti svojim prisustvom. Hvala vam lijepa. Dakle, prije samog početka sudbonosnih odluka, DVD Otočac. Možete isto tako i zapljeskati lijepo u ritmu, malo grijati svoje ručice. Tako, pogotovo djeca. Bravo! Dok se nije zahvalio našima sa pusti, ja vas pozivam da lijepo svi lagano priđete ovdje malo bliže, da se možemo vidjeti svi skupa i da nas je više nekako na okupu toplije. Ovako